Pa, dakle, kao i sve ovo do sada, stvarno skandalozno. Dakle, mi vidimo, nažalost, da HDZ i HDZ-ovi članovi na razne načine se petljaju u proces rada državnog odvjetništva i drugih institucija i ovo nije izuzetak. Postavlja se pitanje, samo primjerice da je tada primjerice Turudić bio čelnik DORH-a, da li bi možda zapravo posredovanjem Josipe Rimac onda ta osoba koja je tražila unapređenje zapravo to i dobila. Dakle, o tome sada govorimo. Imamo situaciju da imamo osobu koja dolazi na čelo DORH-a u svibnju, a za koju ne možemo vjerovati, dakle imati ni najmanje pouzdanje, jer laže zapravo gdje stigne i to je dokazano, da bi zapravo prevenirala ovakve slučajeve čak i ako se ne može, dakle pogotovo ako se ne može pozvati na zastaru. Jednostavno mislim da u ovakvim situacijama zastara ne bi smjela biti faktor i izlika, jer radi se o tome da građani moraju imati povjerenja u funkcioniranje pravne države i onda ako se građane sankcionira za doslovno ako na crvenom prođu zebru, a ovakve situacije da se kaže zastara je, pa ako je zastara onda trebamo mijenjati zakon da u buduće takve stvari zastare ne budu. Ja ću inače podsjetiti da smo mi stranke Fokus predložili i ukoliko dođemo u priliku u idućem sazivu Sabora, ako ćemo biti dio vladajuće većine, ćemo se sigurno za to zalagati, da svjedočenja da izjave na saborskim odborima i povjerenstvima se daju pod prisegom i da ukoliko se tamo laže, da to bude kazneno djelo. Dakle, upravo kako bi se situacije gdje je primjerice Turudić lagao u budućnosti spriječilo ili mogle sankcionirati, isto tako da za takve stvari isto ne postoji zastara ako se kasnije sazna za to. Možete ponoviti, ako nije problem. Dakle, tužiteljica Snježana Bajan i zapravo Snježana... Ok, a gledajte, što da vam kažem, meni je iskreno to tužno začitati. Znači, prvenstveno radi cijele Hrvatske i kad vidim da se na taj način sređuju stanovi, da se pogoduje. Ja mislim, jesam ja budala, jesmo mi svi ostali idioti koji pošteno evo radimo. Znači, ne postoji dio mog stana gdje nisam postavljao knauf, razbio ili si radio struju ili takve stvari, a ljudi si doslovce sređuju stanove od preko 125 kvadrata, znači, skroz van zakona. Znate što se to zove? To se zove kad se neko osili. Znači, kad se pojedinac ili pojedinka u ovom slučaju osili i onda ništa nije praktički, da ne kažem, sveto i praktički se mora sve uzeti. I mislim da je to jedna uistinu velika sramota i za nas kao društvo, a i meni osobno, a vjerujem i mnogim građanima Hrvatske, stvarno jedna uvreda u zdrav mozak. Znači, da na takav način se može to dodjeljivati. I što se kaže, ma to je zastara. Nema problema. Neka osoba radi dalje, svaki mjesec će sjest plaća na račun, zastara. Znači, po mom sudu, zastara za tako nešto bi trebala čak biti i u rangu privatizacije, da se nikada ne zastarijeva. Jer ovo je ozbiljna stvar. Znači, koliko vi imate ljudi koji su možda i imali pravo, primjerice, na stanove ili slično, pa nisu to dobili. Što bi oni trebali reći? Ali, evo, to je, mislim, već toliko puta već prožvakana tema da mi se ponekad i vrti želudac od toga. Jednostavno, za pripadnike pravosudnog sustava bi ipak morali vrijediti znatno viši standardi nego neko za sve druge građane. I meni je jednostavno nevjerojatno da ti ljudi ne osjećaju moralnu obvezu podnijeti ostavke na svoje funkcije. Dakle, mi kad vidimo u zapadnim demokracijama da za što se sve daju ostavke, ovo je jednostavno bilo kojem normalnom čovjeku je to nemoguće probaviti. Evo.